Bog svima! Volim proljeće. Hashtag if you know what I mean. A za danas ću vam pročitati ovaj citat. Čovjek čini ono što mora unatoč posljedicama koje će ga snaći, unatoč preprekama i opasnostima i teškoćama. I to je temelj svega čudoređa. Rekao je to John F. Kennedy. Ima nešto u ovome što je Kennedy rekao. A što vi mislite? Recite mi u komentarima i vidimo se sutra. Bog!